primjedbi da stalno pjevam neke pjesme iz Saroga Afrike. Ja ću večeras za vas otpjevati jednu dalmatinsku pjesmu. Da znate šta vas čeka, ne biste tako. Naime, u ovoj pjesmi se radi o jednoj djevojci koja je jako ljuta što je njezin mladić nije došao na sastanak, a on nije došao na sastanak jer on ne voli djevojke. Ali s obzirom da je to Valentinovo, mislim pjesma je za zaljubljene, jer sad što on nju ne voli, šta se tu može? A teška je pjesma za izvest, pa ću ja probat da je otpjevam, a vi nemojte uzeti za zlo ako nešto pogriješim. Može? Daj mi detonaciju. Ja ću pjevati prvo glas te djevojke, a poslije ću pjevati glas tog momka, ja, znači nemojte se iznenaditi. A tekst je onako, pošto je djevojka ljuta, ona je spremna sve što da kaže. Znači može. A bi sam reka da ću daći, ali nisam došla ja. Cijeli dan i cijele noći stojim, proto sam se gubio.